kako pomoći mladima. Mladi su izišli iz obiteljskog gnijezda, ali kamo trebaju poletjeti? Često puta su neki izišli iz obiteljskog gnijezda koje je bilo rastavljeni brak, rastavljena obitelj, posvađana, alkoholizirana. Jedni su možda morali biti kod tete ili kod bake jer su roditelji otišli u inozemstvo. I koliki mladi zapravo nikad nisu ni imali obiteljsko gnijezdo, nisu imali gdje ni sazreti, niti gdje ozdraviti, niti gdje pronaći smisao svojih budućih dana. Biti mlad danas je strahovito teško. Jer danas, kada vladaju ideologije, a ne istina i život, danas kada nije čovjek važan, nego novac, interesi, lažne politike, danas kada zapravo svi smo negdje drugdje, samo ne tamo gdje treba raditi i gdje nam je čovjek postao zadnji. I tužno je gledati djecu kako se igraju i traže neko rješenje, da bar između sebe se razumiju. Ali kad i dođu roditelju, onda jedan puta vidiš kako roditelji imaju 100 drugih problema i nemaju vremena s djetetom razgovarati. A tek mladić kada dolazi u pubertet i kad se počne razvijati u odraslog čovjeka, onda tek je u muci i stradanju. Kako mladi traže nekoga ko će ih razumjeti, neko ko će ih uzeti za ruku, neko ko će ih pogledati u oči i reći kako si zgodan i dragocjen i sposoban. Kako mladi trebaju neko koji neće kao roditelju kreći, čuj ti ne valjaš, šta će biti od tebe, ajde uči. O ne. O kad bi roditelji znali kako blago nose u svojoj obitelji, baš kad imaju mlade među sobom. I upravo kad mladi počnu možda i kako postati grubi i tako reći besprizorni svakaki, upravo tada biti za njih i s njima, tada pohvaliti neku sitnicu na njima, tada upravo znati zašutjeti kad oni govore i govoriti kad žele da im nešto kažeš. A kako je dobro biti s mladima, razumjeti ih, ljubiti, cijeniti, poštivati ih, jer to su ti isti mladi koji su bili neka djeca, dobra dječica. Ali sad su ušli u razdoblje kad moraju biti samostalni i sad se pitaju, a dobro, a kamo to oni ulaze? Zar u društvo u kojem oni nisu važni? Zar u društvo u kojem se pitaju hoće li naći radno mjesto? Evo, poštovani slušatelji, koji je strahovito važno danas baš se okrenuti mladima. Baš mlade zavoljeti. Mladića i djevojku. Jer budućnost naše zemlje nije u odraslima. Nije u sadašnjim ženama i muževima, ne. Nego baš u mladima i u djeci koja stasaju polako. I zato njih pozdravljam osobito. Tako bih volio kad bi im ova emisija uspjela pomoći da nađu onu snagu koja će ih voditi u jedno novo preobraženo hrvatsko društvo. Tako bih volio da shvate da neće postati veliki time što su išli u školu i naučili bezbroj stvari, jer to je arhivirani materijal u njima koji će prije kasnije zaboraviti i neće se znati njime služiti, ili je tek takav da se znaju donekle njime služiti. To nisu oni, to ne promijeni čovjeka. To ga ne čini velikim. Čovjeka čini velikim duh, svijest i samosvijest. Kad čovjek shvati da nije došao svojom voljom na svijet, da nije došao ni voljom svojih roditelja, pa ma kakvi oni bili. Roditelji su samo bili neki preko koji je došao čovjek na svijet. I kad čovjek shvati, dakle, i kad mladić i djevojka to shvate, da ima netko koji njih volio i poslao, tada postaju samostalni i vrijedni. Bog je tebe htio, dragi mladiću. Bog je baš tebe, u tebe se zagledao, draga, poštovana djevojko. Ne boj se, budi hrabra, budite hrabri, jer na vama leži ova zemlja, na vama leži budućnost naroda. Zapazit ćete brzo kako je naša generacija sve tamo od prosvjetiteljstva do danas bila strahovito naivna, bez znanosti
bila je samo tehnološka i tehnička, ali bez znanosti, jer prava znanost ona je koja najprije odgonetne zagonetku čovjeka. Tko je čovjek? Zašto živi? Kamo ide? Što će biti od mene sutra? Zar sam tu samo da se pojavim rođenjem i da ubrzo odskliznem iz ove zemlje sa smrću? Ili sam tu da nešto veliko napravim, da iza mene ostanu tragovi? Da li sam tu samo da se zabavljam u gostionicama i barovima? Ili sam tu da sjednem za stol, da pročitam i razmišljam, ali da prije svega uhvatim korijene svoga života. A korijeni našeg života su u Bogu. I kad čovjek uhvati te korijene, poštovani slušatelji, kad čovjek počne s Bogom razgovarati, kad čovjek i kad mladić i djevojka shvate da oni imaju duha, kao što je Bog duh, i da je u trenutku začeća Bog njima ulio upravo duha, kad tada počnu razgovarati s Bogom, tada postanu genijalni, tada postanu vrhunski inteligentni, tada se mijenjaju oni, a tada se s njima mijenja svijet. Mladići i djevojke su zapravo budućnost ovog našeg naroda. Ne ove generacije koje sada su već odrasle u 40. 50. godinama, ne, one već odlaze. I njihove ideje i ideologije su neznanstvene, protuznanstvene, protučovječne, zle. Ideologija nikad nije istina nego laž. Ideologija se protivi prirodi i čovjeku, budućnosti i sreći čovjeka. Ideologije ubijaju čovjeka. Pogledajte samo što je napravila ideologija jednog komunizma i bolševizma. Što je ideologija napravila jednog nacizma i fašizma. Što je napravila ideologija francuske revolucije, Napoleona i tako dalje. Ideologije samo ubijaju jedan dio naroda da bi tobože njihovim onda leševima drugi mogli živjeti. Toliko toga ima, poštovani slušatelji, gdje nam je tako potrebno biti, razmišljati i znati samo jedno. U životu je samo jedno važno. Pronaći vlastiti korijen. Gdje si ti zapravo izrastao? Gdje si ti stasao? Od koga si ti zapravo izišao? Tko je tebe želio, htio, poslao u svijet? Čiji je ovaj svijet? U čijem ti to svijetu živiš? Jesu to napravili ideolozi? Jesu li to napravili ljudi? Jesu to napravili znanstvenici? Radnici? O ne. Ti živiš u Božjem svijetu. I Bog te je poslao. I ti pripadaš Božoj obitelji. Ti si samo prošao kroz svoje roditelje. I ako te nisu znali odgajati, ako nisu imali vremena za tebe, onda nisu bili dostojni tebe. Ali ako su itekako trpjeli, živjeli za tebe i vole te i ljube te i strpljivi su s tobom, budi im zahvalan. Jer to su dragocjeni roditelji. Oni su u skladu s Bogom i s tobom i krajnje ćeš sigurno doći do vrhunca svoga života. Razvit ćeš se u vrhunskog čovjeka.